Unatoč bojazni znatnog dijela domaćih poduzetnika, pa samim time i obrtnika, kako ulazak u Europsku uniju donosi i negativne posljedice po njihovo poslovanje, prije svega se tu radi o proizvođačima, iz Hrvatske obrtničke komore uvjeravaju kako pristupanje u svakom slučaju povlači puno više prednosti, no nedostataka. Naravno, jedan od najvećih, vrlo vjerojatno i opravdanih strahova za hrvatske obrtnike je dolazak jake i brojne konkurencije. No ono što je pozitivno, unatoč toj povećanoj konkurenciji, je činjenica da je glomazni birokratski aparat i komplicirani regulativni okvir Europske unije zapravo jedan fino posloženi sustav koji omogućava ravnopravnu tržišnu utakmicu. Drugim riječima, svima su omogućeni jednaki uvjeti. Jasno, sama normiranost podrazumijeva poštivanje jasnih pravila koji se odnose na norme i certifikate, jer Unija je s jedne strane tržište prepuno konkurencije, ali je s druge bazen od pola milijarde potencijalnih kupaca, proizvoda i usluga na čije potrebe treba znati odgovoriti. Odgovoriti prvenstveno proizvodima i uslugama kvalitetnim, koji će zadovoljiti njihove potrebe i koji će odgovarati uvjetima, normama koje možda nisu striktno i strogo propisane da se moraju zapravo primijeniti, ali ih se mora poštivati da biste mogli doći na tržište i da biste bili konkurentni. Upravo je Hrvatska obrtnička komora tu da bi svim obrtnicima pomogla da dođu na tržište, te ih educirala koje su to promjene koje moraju zadovoljiti kako bi bili konkurentni. Također, svi se obrtnici HOK-u mogu obratiti i za pomoć u nalaženju izvora financiranja, kredita, potpora, te za pisanje i kandidiranje svojih projekata za korištenje sredstava EU fondova. S obzirom da se sada radi o strukturnim fondovima, poduzetnicima se otvaraju značajne sredstva, što donedavno nije bio slučaj. Iz HOK-a upozoravaju i kako ulazak u Uniju znači i potpuno prilagođavanje EU legislativi, što bi mnogima mogao biti problem, barem u početku, a s obzirom na prilično rastezljivo dosadašnje promatranje domaćeg zakonodavnog okvira kod svih dionika tržišne utakmice. Treba voditi računa, dakle, Hrvatska je sada dio europskog tržišta i svi ti zahtjevi koji su do sada bili postavljeni samo za izvoznike, dakle, za one koji su željeli ući u neku od zemalja članica, sada vrijede i ovdje kod nas, kod kuće. Tu treba podsjetiti da će i obrtnici od 1.1.2015. godine PDV morati plaćati po isporučenom računu umjesto kao do sada po naplati. Činjenica je da je Hrvatska usvojila Zakon o financijskom poslovanju i predstečajnoj nagodbi, te da je u njega uključena EU direktiva o sprečavanju kašnjenja u plaćanjima, te se gledajući striktno ne bi trebali osjetiti problemi, no teorija je jedno, a praksa nešto sasvim drugo. A ona pokazuje da se radi o direktivi koja se ne poštuje sasvim dosljedno ni u drugim zemljama, pa tako ni u Hrvatskoj. Ali do 2015. je gotovo godinu i pol dana, što je sasvim dovoljno vremena da financijska disciplina zaživi. Sve u svemu, gospodarskoj Hrvatskoj se otvorio jedan veliki prostor, jedno golemo tržište na kojem ima mjesta za sve. Naravno, treba se prilagoditi, educirati i kvalitetom odgovoriti na jaku konkurenciju. HOK će pak, kako ističu, biti tu da zastupa interese obrtnika u Hrvatskoj, ali i kako bi se putem članstva komore u raznim EU asocijacijama i institucijama glas hrvatskih obrtnika čuo i na europskoj razini.